A nakon što smo se lijepo prisjetili Safeta Isovića, vrijeme je i da zapjevamo u našem studiju. A kako dame imaju prednost, nadam se da se Ferid neće ljutiti, da nam Elvira najprije nešto zapjeva. Na mlađima svijet ostaje. Ja sam malo mlađa sam od njega, jel tako? Puno mlađa, puno mlađa. Šta je to što ću prvo slušati? Može, pa hajde, evo jednu pjesmu koju ja inače nisam nikada izvodila, ali to iskoristit ću priliku da, pored ovih divnih muzičara ovdje večeras, probam da li znam pjevati tu pjesmu, pa ako je budem znala, ja ću je uvrstiti u svoj repertoar, može li? Može. Ciganine, ti što sviraš, jel tako? Izvoli. Nekad sam bila ja sretna i volna.